Nizom aktivnosti Narodna biblioteka Gradiška obilježila je 20. novembar Međunarodni dan djeteta. Povodom toga osnovcima su omogućili besplatno učlanjenje te su posjetili javnu predškolsku ustanovu Lepa Radić. Tom prilikom održali su radionicu za djecu sa ciljem da se mališani upoznaju sa značajem obilježavanja Međunarodnog dana djeteta. To je dan koji se naslanja na obilježavanje nedjelje djeteta i ovdje smo se sa djecom posjetili onih važnih segmenata iz te sedmice, to je šta su njihova prava, šta su njihove obaveze, ali malo smo i došli da ih podsjetimo na to da današnji dan nije samo dan za slavlje, jer je ovo dan kada se treba obratiti pažnja na sve ono što djeca negativno mogu da dožive, nažalost, u svojoj sredini, u svojoj porodici. Zbog toga smo odštampali papire koje će djeca ponijeti kući. Na njima su 10 dječjih zapovijesti i oni će to ponijeti svojim roditeljima da se roditelji malo upoznaju sa onim o čemu smo mi ovdje pričali. Šta ste vi danas ovdje radili? Učili dječja prava. Koja su to dječja prava? Da djeca imaju prava dok su mali za ime, roditelje i za hranu. Šta ti se najviše sviđa? Šta ti voliš da radiš? Volim da radim, da se igram. Da se smijemo igrati, da se uvijek igramo i da imamo porodicu i da porodica ne ide bez nas. Kaži mi, šta ti se najviše sviđa od tih prava? Da se igram. Jel ti se dopalo ove tete što su danas bile ovdje? Šta su vam još donijele? Donijeli su nam knjige i daće nam članske karte za biblioteku. A da li ti ideš u biblioteku? Bila sam u petak. Šta si radila tamo? Crtala im nešto i sviđalo im se i pozajmila sam neke knjige. U Narodnoj biblioteci kažu da se mogu pohvaliti jer se broj članova u dječjem odjeljenju povećava. Drago mi je što mogu reći da je situacija bolja i bolja iz godine u godinu, u smislu da smo prošle godine imali 350 članova u dječjem odjeljenju. Dječje odjeljenje je inače do 9. razreda, a ove godine već sada imamo 650 članova, što znači da smo prije kraja godine već udvostručili broj članova. Što se tiče dolaska djece, neka djeca dolaze organizovano, nekada sa roditeljima, može to bolje da se razumijemo, ali nije loše. U biblioteci ističu da su zadovoljni i sa fondom knjiga u dječjem odjeljenju koji su i ove godine obogatili novim naslovima sa Beogradskog sajma, tako da svako dijete može pronaći nešto za sebe.